Kaže Edmund Burke, edukacija je najbolja obrana nacije. Sukladno tome, svi smo svjesni, a i moj osobni život je to pokazao, u životu vam je za uspjeh potrebno karakter i potrebno je obrazovanje. I za jedno i za drugo postoje tri ključna čimbenika koji to formiraju. Jedno su nastavnici, naravno tu je obitelj i onda društvo. Mi kao stranka Republika smo organizirali konferenciju iz koje smo iznjedrili niz zaključaka, a oni pokazuju da se zapravo naš obrazovni sustav nalazi otprilike u istoj fazi kao i ove zgrade učiteljskog doma iza nas, potrebna im je rekonstrukcija. Molim profesoricu Martinu Kolar Bilege da iznese zaključke konferencije. I lijepo vas sve pozdravljam. Zapravo je iznimna čast i veselje sudjelovati u razgovorima koje smo imali i konferenciji gdje je stručnjacima postavljeno pitanje obrazovanja. Nekako obrazovni djelatnici i obrazovanje općenito svoj medijski prostor nađe u onim trenucima kad ili eskalira neki sukob ili se radi o sindikalnim pitanjima. Ta pitanja naravno nisu zanemariva, ali mi bismo nekako kao stručnjaci željeli pridonijeti rješavanju temeljnih pitanja u obrazovanju koja su relativno lako rješena. Ponajprije, važno je povezati institucije koje se bave odgojem i obrazovanjem. To su i Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Agencija za odgoj i obrazovanje, to je Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje obrazovanja. Ta komunikacija je na formalnoj razini uspostavljena, ali u vertikalnoj i u horizontalnoj strukturi nekako manjka možda stručnih rasprava, stručnih razgovora i istinskog dijaloga. To je vrlo lako rješivo. Nadalje, imamo konkretne probleme jer kad govorimo o obrazovnom sustavu, onda postavljamo pitanje zadovoljstva i učenika, i učitelja, i roditelja s našim obrazovanjem i obrazovnim sustavom. Postoji način da svi budu time zadovoljni i opet se vraćamo na onu ključnu riječ, a to je dijalog. Dijalog se može uspostaviti ako imamo jasno normirana pravila, ako imamo jasne pravilnike koje ćemo u tom segmentu poštivati. Možda je dobro reći da su učitelji i po zakonu službene osobe, međutim o tome bi možda trebalo povesti više računa da se u provedbi to i ostvaruje. Što to znači? To znači da učitelji imaju svoje znanje, imaju važnost koju zaslužuju svojim znanjem i svojim dobrim radom. Mi imamo velik broj dobrih učitelja, velik broj vrsnih stručnjaka na svim razinama odgojno-obrazovnog sustava. Neki od zaključaka naše konferencije koju smo održali su i važnost promjene paradigme vrednovanja. Vrednovanje je nešto što nas se tiče bitno, tiče se djece, tiče se učitelja, tiče se roditelja, zato jer za sada vrednovanje koje je najčešće okarakterizirano kao ocjenjivanje ima reperkusije, ima posljedice na daljnji stupanj obrazovanja. Ocjenjivanje treba biti objektivnije nego što ono jest, a to se može ostvariti tako da se uspostave zajednički kriteriji i standardi za cijelu Republiku Hrvatsku. Nama je do obrazovanja iznimno stalo, vidimo mogućnost rješavanja problema i željeli bismo da učitelji grade svoj dignitet i da se taj dignitet nekako vidi, da bude vidljiv u našem društvu, a da on bude izgrađen na stručnosti i na dobrome radu na svim razinama odgojno-obrazovnog sustava.